našem uredu su svi kavopije i danas smo odlučili testirati Nespresso kave različitih okusa i karaktera, jer svaka od nas jednako tako ima svoj karakter. Ja sam Martina, kavu pijem već dosta dugo i pijem ju zato što volim guštat u njoj, znači volim dugo ispijanje kave. Bok, ja sam Ivna, obožavam kavu, zakačila sam se na nju na faksu. Trenutno pijem oko 3-4 komada dnevno. Bok, ja sam Mirna i kavu pijem vrlo rijetko zato što postanem neprimjereno hiperaktivna. Bok, ja sam Matea, pijem kavu od srednje škole, a u zadnje vrijeme najdrža mi je s mlijekom. Bok, ja sam Marija, pijem kavu od svoje, ja mislim, 14. godine, a trenutačno uživam u kavi s toplim mlijekom, ali bez turske ne mogu zamisliti dan. Bok, ja sam Ines i danas ću vas i ove ljubitelje kave ovdje provesti kroz Nespresso svijet okusa i kroz njihove karaktere. Kako svatko od nas ima svoj karakter, tako i naše kave odgovaraju takvim karakterima, ali nose i svoj u te recepte. Danas ćemo ove kavice izraditi u 3 posebna recepta koji će svaki odgovarati posebnom karakteru, ali će usput dokazati da svatko može biti profesionalni barista u udobnosti svoga doma. Tako da možemo krenuti sa klasičnim okusom, nešto što svatko od nas voli, a to je klasični talijanski espresso, i krenut ćemo sa kavicom koja se zove Ristretto Italiano. Ristretto je predivna mješavina arabike i robuste koje dolaze iz Afrike i Južne Amerike, što daje jedan predivan karakter koji ne nalazimo često u kavama. Izradili smo ga u autohtonom talijanskom receptu koji nosi u imenu, a zove se Ristretto. Ristretto je recept čiste kave koja se radi u duljini od 25 ml. Ok, super. Poprilično snažan okus. Mislim da bi jako dobro ujutro razbudila na one najteže dane. Samo bi joj ja dala možda kap mlijeka. Uzet ću prvo ovu najkraću jer mi se čini potpuno suprotno onome što inače pijem. Prejako. Sljedeće ću probati što inače nikad ne pijem, to je kratka i jaka kava. Jako zanimljivo. Na puni okus. Poprilično intenzivna, ali mi zapravo i paše, što me jako iznenadilo. Nastavit ćemo sa isto jednostavnim receptom i prebacit ćemo se na Stockholm Fortissimo Lungo. Stockholm Fortissimo Lungo je kava namijenjena za dugu izradu, znači radimo ju u 110 ml. Nosi ime toga grada zato što je inspirirana kavom koju Šveđani vole, a to je duga kava sa intenzivno divljim karakterom, pogotovo koji podsjeća na žitarice. Jedna predivna priča također je da Šveđani najviše svoju kavu vole piti za vrijeme fike, što je njihov odmor za kavu i desert koji dijele sa prijateljima. Ovo je što bi inače pila. Ovo mi je super. Probala bi produženu. Puno blaža varijanta. Čak bi se dala i bez mlijeka popit. Sada ćemo krenuti na mrvicu kompliciraniji recept, a to ćemo raditi sa kavom koja se zove Barista Creation Scuro. Ta kolekcija se zove Barista Creation zato što su inspirirali baristi, pogotovo iz Melbourna, koji vole jako divlji karakter kave koji se lijepo pomiješa sa harmonijom mlijeka i zatim daje lijepi ujednačeni recept. Dakle, malo smirimo karakter, ali mu dodamo nešto novo. Raditi ćemo ga u receptu koji se zove Cappuccino Intenso. Cappuccino Intenso zahtjeva za izradu da napravimo 25 ml kave, znači ristretto duljinu, te dodamo 60 ml zapijenjenog mlijeka.
Ukoliko netko voli malo ujednačeniju kavicu, može se napraviti i u receptu 40 ml kave i 60 ml mlijeka. Ovisno o vašim preferencama, kapućino možemo raditi na dva načina. Prvo možemo staviti mlijeko, pa zatim pustiti kavu, ili možemo prvo staviti kavu, pa staviti mlijeko. Druga opcija će rezultirati ljepšom kavom, imat ćemo lijepi ring kave na površini, što će lijepo izgledati vizualno, ali neće mijenjati okus kave. Sljedeća koju ću popiti će biti ova s mlijekom. Zapravo, ta mi je najdraža za ujutro. Sviđa mi se okusom, ali malo je blaža nego na što sam inače navikla. Ali fina. I sad ću jednu s mlijekom, što inače isto ne pijem. Ok. Jako fino, jako light. Sad ću probati nešto blaže, da malo predahnem. Ovo mi izgleda fino i simpatično. Sve mi se mogu zamisliti na kavi. Da, ovo je ok. S obzirom da obožavam kavu s toplim, prvo ću probati kavu s toplim mlijekom. Meni je ovo savršena kava s toplim mlijekom. Čak ostaje onako dobar aftertaste. Nastavljamo sa receptima sa mlijekom. Dakle, preći ćemo na recept latte macchiato i raditi ćemo ga sa predivnom satenskom slatkom kavom koja se zove Master Origins Nicaragua. Master Origins linija potječe iz zemalja koje su jako poznate po svojim obradama kave i po svojim posebnostima u kavi. U slučaju Nikarague radi se o Black Honey metodi i zato ju zovemo medenom kavom, zato što Black Honey metoda daje tu lijepu satensku glatkoću i finu slatkoću. Kada to pomiješamo sa 100 ml toplog zapijenjenog mlijeka, dobijemo predivan dugi recept u kojem se može uživati jako dugo, ali ne ostaje bez okusa. Znači, dodajemo 100 ml mlijeka, te ga zapijenimo na čvrstu pjenu kako bi nam se kava održavala na toj pjeni. Najbolji način za izradu latte macchiata je da prvo ulijemo mlijeko u čašu te nakon toga pustimo kavu. Tako ćemo opet dobiti lijepi vizualni dojam, znači da nam kava lijepo pluta na tim slojevima mlijeka i opet neće utjecati na okus, ali utječe na cijelo iskustvo ispijanja te kave. I evo ga, lijepi latte macchiato. Probat ću ovu pjenicu. Sad isprobavam po izgledu jer mi ovo izgleda isto dobro za imat na kavi. Ovo mi je isto fino, ali mi je sad palo na pamet da bi mi se svidjelo da je hladna verzija. Znači, moguće da volim ledenu kavu. Isto nešto malo kompliciraniji recept, ali ipak za hladne dane, ne ovako topli, bismo radili sa Barista Creations Freddo Intenso. To je sezonska Nespresso kava koja nam se vraća svakog ljeta kako bi nas osvježila svojim intenzivnim receptima, u kojem kombiniramo dupli espresso, znači radimo 2 kapsule po 40 ml, preko 90 grama leda, znači 3 kockice otprilike, i dodajemo na to hladno mlijeko kako bismo ipak malo ublažili intenzitet tog duplog espressa kojeg smo upravo postavili.
Zatim je potrebno izraditi hladnu pjenu, što možemo uz pomoć našeg Aeročino pjenjača za mlijeko. Sve što je potrebno napraviti je postaviti ga na njegovo postelje i stisnuti gumbić dulje od 2 sekunde, čime dobijemo hladnu izradu, ali svejedno zapjenjeno mlijeko što će nam dati tijelo i ujednačenost kave. Ok, u tom stilu ide jedna ljetna. Preslabo. Preslabo za mene. A mislim da je ovo ledena kava. Da, samo što moram priznati da nakon ovih jakih, ovo baš nema okusa. Treba mi jača kava. Ajmo probati ledenu ovu ljetnu. Preslaba mi je. Jednostavno mi je preslaba. I evo probat ćemo ovu ledenu za ljetno popodne. Ovdje bi voljela da je malo zapravo slabijeg intenziteta. Malo mi je čak i jaka. I zadnje nas čeka jedna veoma posebna kava, to bi bila Reviving Origins Uganda. Reviving Origins linija je jedna posebna linija koja je sada počela biti aktivna ove godine. Radi se o liniji koja se bavi reaktiviranjem područja gdje je nažalost kava postala ugrožena ili je uništena zbog drugih političkih ili nekih drugih razloga vezano za teroar i klimu. Nespresso od 2018. potiče ponovno uzgajanje kave na tim farmama kako bismo i te posebne vrste kave vratili u život. Ovdje se radi o Ugandi, jednoj jako posebnoj kavi koja kombinira dvije jako rijetke note i to na neobičan način. Kombiniramo drvenastu notu sandalovine i cvjetnu notu koja preuzima potpunu aromu i mijenja se ovisno o receptu kojem je radimo. Danas ćemo je napraviti kao čisti espresso baš zato da bismo uživali u njenom tom karakteru koji iskazuje baš u njenoj posebnosti. Prvo ću probati espresso. Njega zapravo najviše volim popiti negdje oko 1-2 da me razbudi. Jako mi se sviđa. Zapravo je taman jačine kakvu volim. Idemo neku malo blago produženu. Ova je jako zanimljiva, sami miris i okus su totalno nešto drugačije, što ne pijem gotovo nikada, ali mi jako odgovara. Najbolja kava mi je bila ova. Nekako dobar je omjer mlijeka i kave, što je meni važno da nije previše kave. A izgleda kao regularna kava koju bi mogla piti u kafiću i prošla bi kao osoba koja pije kavu kada biram nju. Ali mislim da bi se naviknula i na ove jače. Mislim da je to stvar treninga. Iako sam mislila da ću zabrati sa mlijekom, biram ipak ovu. S obzirom da je na miris i sama aroma, okus, sve savršeno i baš mi godi. Najdraža kava od svih isprobanih mi je espresso. Zapravo mi najbolje daje tu punoću okusa na koju sam navikla popodne. Moj izbor bi definitivno, znači za ona teška jutra kad se teško budite, bila ova. Samo bih joj ja još dodala malo mlijeka i malo šećera. Ali savršen izbor kad se morate razbuditi i biti fit u roku od 5 minuta. Moj favorit je definitivno ova. Čini mi se okusom savršena i taman je tako produžena kako ja volim.
Nakon jako zanimljivog testiranja različitih okusa, gorčine ili slatkoće kave, naš tim se odlučio da je samo jedna najbolja, a to je Uganda.